publika u kinu Zagreb na Cvjetnom trgu 13. studenoga 1970. nije znala da će ta večer ostati zlatnim slovima upisana u povijest hrvatske kinematografije. Premijerno je prikazan igrani film Tko pjeva zlo ne misli. Redatelj Krešo Golik na veliko je platno prebacio Dnevnik maloperice autora Vjekoslava Majera i usko zagrebačku priču pretvorio u ljubavnu komediju s pjevanjem. Više godina ta je novela stajala na stolu Kreše Golika. Nakon dugog čekanja i promišljanja, odlučio je literarni predložak spojiti sa šlagerima, napraviti filmsku priču o kiču i životu, povezati je u operetu i obojiti u boje Zagreba. Radnja se većinom zbiva u gornjogradskom stanu obitelji Šafranek, u njihovu dvorištu u Samoboru, Maksimiru, na Savskom kupalištu 1935. godine. Mali Perica svojim dnevnikom, dječje i naivno, na pladnju servira tajne svoje obitelji i odnose u susjedstvu. Kroz njegove rečenice prepoznajemo ljudske odnose međuratnog Zagreba. Krešo Golik govorio je: "Ovo je priča o Zagrebu u koji sam stupio s 15 godina s potpuno čistim ekranom i vjerojatno sam ga doživio i vidio čišće nego mnogi koji su u njemu živjeli od rođenja." Ko ne pamti rečenicu: "Ja svoju ženu ne dam vređati. Puno nije vredna, ali vređati je ne dam." Uz Relju Bašića majstranu su odigrali Mija Oremović, Franjo Majetić i Mirjana Bohanec. Njihovi dijalozi i danas se spominju i citiraju. Tko pjeva zlo ne misli, najpopularniji je i najgledaniji hrvatski film. Potvrdu tomu dalo je i Društvo hrvatskih filmskih kritičara, proglasivši ga najboljim hrvatskim filmom svih vremena.